vrijeme kad se uči. I evo me sad nakon dugog puta, ponovo na početku, meeting point svih mojih nadanja, očekivanja, snova, zabluda. Tad u tom ponoru života kad sam bio, dakle, na pola puta između nigdje i nigdje, i baš u tom trenutku ti ćeš biti velika zvijezda. Kažu da sretan čovjek nema prošlost, a nesretan nema ništa drugo osim prošlosti. Moja mama po tome je bila nesretna, jer je samo pričala o čovjeku koji je napustio, koji je nije volio, a to je bio moj otac. Tražio sam mogućnost kako da izađem iz show biznisa. Bio je snijeg, bila je prtina. To je moj život, to sam ja.